Na više od 1300 stranica, pored teorijskih razmatranja, Tomić navodi i iskustva praktičara odnosa s javnošću u svijetu. Prilikom pisanja knjige, profesor je konzultirao najrelevantnije svjetske naslove i autore. Knjiga je prije svega namijenjena studentima sva tri ciklusa studiranja. Meni je bila namjera kao autora zaokružiti jednu cjelinu odnosa s javnošću kao profesiju u jedan udžbenik, kako je to doktor Jugo rekao, jednu anatomiju, kako bi ona mogla poslužiti za teorijske spoznaje u profesiji odnosa s javnošću, ali kroz svoje praktične primjere, kroz studije slučaja, bila mi je namjera da pokažem kako odnosi s javnošću zapravo funkcioniraju u praksi. Knjiga nadilazi lokalne okvire i koristit će se u cijeloj regiji. Poručili su recenzenti knjige koji su je ujedno i promovirali. Ako se vratimo na početke 90-ih, onda se sjećamo da nismo niti znali što se odnosi s javnošću. I doslovce da smo učili, uhodavali smo te zapadne trendove i danas zapravo ono što čitamo u knjizi Zorana Tomića, to su najbolja iskustva iz svijeta. I uistinu na ovaj način on podiže i sveučilište u Mostaru i cijeli ovaj naš kraj na jednu svjetsku razinu. Dakle, u odnosu na prvo izdanje, ova je knjiga značajno proširena i sad možemo bez ikakve dileme reći da je obuhvatila sve ono što odnosi s javnošću jesu. Na knjizi se intenzivno radilo 10 godina. Prvo izdanje, koje je temelj i ove knjige, pisano je od 2003. do 2008. godine, kada je uslijedio nastavak ove knjige.